Zelena akcija, inicijativa Extinction Rebellion Zagreb su danas ovdje ispred sjedišta LNG Hrvatska organizirali akciju kako bismo još jednom ukazali na štetnosti proširenja kapaciteta LNG terminala na Krku i gradnje novih plinovoda. Akciju organiziramo na današnji globalni dan akcije protiv fosilnih goriva. Akcije se održavaju preko 54 države svijeta, više od 650 akcija u solidarnosti sa klimatskim velikim maršem koji će biti u New Yorku u ponedjeljak u oči UN-ovog samita o klimu. Mi smo ovdje da poručimo kako tvrtka LNG Hrvatska i vlada Republike Hrvatske pokušavaju predstaviti LNG terminal kao svojevrsnog spasitelja u krizi i plin kao gorivo koje nam je potrebno u tranziciji. No ono što zapravo rade jest da će nas učiniti ovisnima o fosilnim gorivima, štete našem zdravlju, štete klimi, a u isto vrijeme zarađuju na zagađenje. Zašto spominjem zdravlje? Nedavno su objavljeni novi znanstveni izvještaji u SAD-u sa sveučilišta Stanford koji su pokazali kako plinski štednjaci u kućanstvima mogu imitirati razine benzena, to je kemikalija povezana sa uzrokovanjem raka, na većim razinama od recimo pasivnog pušenja ili većih razina od koje se postoje recimo u pored plinskih i naftnih postrojenja. To se događa čak i kada su plinski štednjaci isključeni. Osim toga se pokazalo da su plinski štednjaci uzrok više od 12% ukupne astme kod djece u SAD-u. Dakle, to su vrlo zabrinjavajući podaci, to je nešto što vjerujemo da ljudi u Hrvatskoj, a i drugdje nisu svjesni, a većina ljudi koristi plinske štednjake. I zbog toga ono što mi trebamo jesu čisti obnovljivi izvori energije koji mi imamo u izobilju i koji će biti u vlasništvu lokalnih zajednica. Znači, danas smo došli poručiti LNG Hrvatska i vladi koja ih štiti da njihovo nasilje i represija države prema klimatskim aktivistima neće spriječiti aktiviste da se i dalje bore za klimatsku pravdu i za ustavljanje fosilnog goriva. 26. kolovoza održana je velika akcija, najveći prosvjed do sada protiv proširenja LNG terminala i protiv ulaganja u plinsku infrastrukturu na otoku Krku zajedno sa klimatskim aktivistima iz cijele Hrvatske, Europe i šire. Bilo je preko 100 aktivista na prosvjedu, te je grupa aktivista nenasilno i mirno ušla u prostor terminala gdje su mirno prosvjedovali. Na to su zaštitari LNG Hrvatska reagirali nasiljem, što je policija tolerirala, a također je uslijedilo i privođenje aktivista prema kojima se policija također odnosila iznimno nasilno, te ih je tretirala na vrlo nehumane uvjete. Moje skrivo je ono skrivo.